Dobar večer, dobrodošli u Dnevnik N1. Ja sam Igor Bobić, ovo je Vijest dana. Rat u Ukrajini sve brutalniji, najviše na udaru Harkiv i Mariupol. Rusi dalje u kilometarskoj koloni nadiru prema Kijevu. It's not secret the target of Russians is capital of Ukraine. And right now we see how many forces, Russian forces, go from Belarus, from northern and from eastern, a lot of kilometers, miles of tanks moving to capital of Ukraine. We right now prepare to defend our city. Hrabra hrvatska veleposlanica Anica Džamić uspjela izaći iz Kijeva i naputuje u Lavov. Uskoro ćemo s njom uspostaviti kontakt, javit će nam se u Dnevnik N1. Evo što još donosimo o ratu u Ukrajini. Uživo iz Moskve, Rusija sve izoliranija, a građani počinju osjećati sankcije. Lavrov rekao da bi treći svjetski rat mogao biti nuklearni. Ovacije i podrška Ukrajini. U Saboru premijer u govoru poručio da je Hrvatska uz Davida u borbi protiv Golijata i Milanović nedvosmisleno za Ukrajince. Vlada i HNB spasili Sberbanku, Hrvatska od propasti, kupio je državni HPB i sada se zove Nova Hrvatska banka. N1 snimio bivšeg ministra Horvata prvog dana na slobodi. Brani premijera i napada DORH, oporba zbog Ukrajine pauzira zahtjev za izborima, traže rekonstrukciju. Sedmi je dan invazije Rusije na Ukrajinu. Najteže borbe vode se u drugom po veličini gradu Harkivu, dok vijesti o pravom masakru dolaze iz Mariupolja. Ukrajinske vlasti objavile su da je ubijeno više od 2000 ljudi, uništene stotine objekata, uključujući transportne objekte, bolnice, vrtiće i domove. Tvrde i da su Rusi izgubili najmanje 6000 vojnika. Raste i broj izbjeglica. Zemlju je u ratu napustilo čak 800.000 ljudi. Glavna je meta i dalje Kijev, iz kojeg je evakuirana i naša veleposlanica Anica Džamić, s kojom ću razgovarati uskoro. Prvo izvještaj Ivane Kopčić. Masovno granatiranje i bombardiranje. Harkiv, drugi najveći ukrajinski grad, razoren je. Razbombili žiloj dom. Ударили ракетами по нему. Очень погибло много мирных жителей. У меня есть видео, где по меньшей мере 4 человека, которые просто уже погибли. Вот лежит человек убитый тоже. Жертве нису само войници, а мета нису само војне базе. Иако се Русија труди слати такву поруку у свет. Усред ночи, тврде украинске службе, у Житомиру је погођено родилиште. Ruske snage objavile su da su osvojile i Herson, najveći grad do sad. Ukrajinci demantiraju Moskvu i poručuju nastavljamo braniti grad. U bombardiranju kijevskog televizijskog tornja poginulo je 5 osoba. Ruske snage i dalje napreduju. It's not secret the target of Russians is capital of Ukraine. And right now we see how many forces, Russian forces, go from Belarus, from northern and from eastern, a lot of kilometers, miles of tanks moving to capital of Ukraine. We right now prepare to defend our city. Ljudske žrtve iz dana u dan sve su veće. Ukrajinske vlasti priopćile su da je do sada ubijeno više od 2000 civila, no o preciznom broju izgubljenih svojih vojnika obje strane šute. Zelenski se oglasio o neprijateljskim gubicima. U cijem числу majže 6000 zagiblih Rosijan, rosijskih vojskovih. За 6 днів війни, це без підрахунку втрат ворога за минулу ніч. 6 тисяч. Щоб отримати що? Отримати Україну – це неможливо. Це не змінити ракетами, не змінити бомбами, танками, будь-якими ударами. Ми на своїй рідній землі, і за війну проти нас буде міжнародний
трибунал для них. Кілометарський конвой руських танкова і оклопняка на 25 кілометрів є від Києва, но не напредує ні приблизно према плану. Разлог тому є, поручує Пентагон, предая руських війника због низького морала, несташиця хране і горіва. Тверде, некі су намірно пробили рупи у спремницима горіва, како би ізбігли борбу з українцима. Putin šuti. Drugi krug pregovora čini se sve je bliže. Za to vrijeme nema mira, pa mnogi pokušavaju stići na sigurnija mjesta, u skloništa. We're in the bomb shelter again. It is day. So here the conditions we have. But children, when they hear the sound of the alarm, we just come there. In my region it's pretty calm. There were no bombing, but we have to go to the shelter every night. Please pray for Ukraine. Please pray for us. Please pray for our president and for all the people who tried to protect our land. I thank you so much for your support, that you stand with us. Sometimes I feel that I don't have any more tears. We need to be strong or we will be dead. Stanovnici Energodara vlastitim tijelima blokirali su put ruskim tenkovima i ne puštaju ih u grad u kojem je i druga po veličini najveća europska nuklearna elektrana. Slava Ukrajini! Herojem, slava! Nenaoružani civili brane i konotop. Rusku vojsku ne puštaju u grad, ali su ih počastili pjesmom, ukrajinskom himnom. Naši vojoženki, jak rosa na sonci. Ivana Kopčić, N1, Zagreb. Mi braća u svoji storonci. Evo sada i pogledajmo kakva je situacija u Ukrajini. Trenutačno borbe sada vjerojatno najžešće vode se u Harkivu, u kojem Ukrajinci tvrde da su se Rusima u borbama pridružile i bjeloruske postrojbe, a koje su udvostručile svoje snage prema nekim izvorima na granici. U Harkiv su noćas letjele i ruske zračne snage. Harkiv je sve razoreniji grad. Rusi su prema izvještajima napali i stambena naselja, ali i vojnu bolnicu. Ubijeno je više od 20 osoba, više od 100 je ranjeno u granatiranju. Pod teškim napadima je i grad Žitomir, a teške borbe vodile su se i u manjim gradovima koji se nalaze oko Kijeva. Kherson na jugu zemlje, Rusi tvrde, kontroliraju, no ukrajinske snage niječu da je grad zapravo pod njihovom kontrolom i da se još drže. Snimke koje pristižu pokazuju ruske tenkove koji kruže gradom. BBC piše da je poginulo 200 osoba, mnogi od njih su civili. Rusi poručuju da se bliže i Mariupolju od strane Krima. Agencija javljaju da je u bolnici ondje primljeno više od 100 osoba. Zanimljiva je situacija u gradu Konotopu u regiji Sumi. Ondje je gradska uprava u 12 minuta pregovora s Rusima dogovorila da neće ulaziti u grad. Načelnik regionalne vojne uprave rekao je da je dogovor sljedeći, o smjeni vlasti ne može biti govor, zainteresirani su za zakon i red. Ruske snage neće ući, ukrajinska zastava je tamo gdje i treba biti. Inače, Maksim Kamenjecki, profesor s Instituta za međunarodne odnose u Kijevu, gostovao je u našem Novom danu i komentirao je stanje u glavnom gradu koji, čuli smo, glavna meta napada. Situacija je vrlo, vrlo komplicirana. Bitno da na ovaj trenutak ljudi su već pomalo navikli na sve moguće komplikacije, barem ako gledamo s točke gledišta običnog života. Ljudi su stigli kupiti dućani, se otvaraju povremeno i onda se zatvaraju. Gradski prijevoz pomalo radi, uglavnom metro, to što barem nekako zaštićeno. Ljudima treba doći na posao, recimo u pekaru, a znate da oni počnu vrlo rano.
А то je problem zato što policijski sat traje. I onda stoga ispada da samo neki dućani koji mogu skupiti prodavače i djelatnike u tim dućanima koji mogu opskrbiti ljude kruhom i namirnicama, samo oni rade. Većina malih dućana koji su tu po kvartovima smješteni, oni ne rade i dosta se smanjio broj ljekarni koji je otvoreni i tamo ima redova. Ljudi su već se uhodali u takve prilike, nabavili zalihe, podržavaju jedni drugih u skloništu gdje smo mi, ja, supruga i moj pas, noćimo. Onda tamo ljudi svi skupili svoje zalihe, čaj, kruh, kobase, sir i tako dalje. I onda dijele onima koji došli sa praznih ruku i ne mogu otići nigdje to kupiti. Eto, tako je u Kijevu danas, a iz glavnog grada uspjela je izaći hrvatska veleposlanica u Ukrajini Anica Đamić, koju pozdravljam na video vezi na Viberu. Dobro večer, dobrodošli gospođo Đamić, da se evo i vidimo nakon onih silnih telefonskih razgovora. Kako ste, kako je na putu, koliko vam treba ili kada očekujete da ćete doći do Lavova? Pa ja sam krenula jutros i to konvojem kojeg je organizirao UN. To su sada nepoželjnija putovanja, jer u ovoj zemlji je rat i nikad ne znamo što se može dogoditi. Sukladno tome UN vodi računa da se trasa mijenja ukoliko je to potrebno, tako da evo, samo pola mog putovanja prema Lavovu je završilo, a čeka nas još sutra dobar komad puta i mi ćemo stići na večer. Put od Kijeva do Lavova, inače automobilom, traje 6,5 sati, a ovoga puta trajat će jedno 20 sati. U kojem ste, gospođo Đamić, okolnostima izašli iz Kijeva i kako je to izgledalo s obzirom na ipak ratno djelovanje ondje Rusa, a i gužve, blokade pa i ukrajinskih snaga? Pa mi smo donijeli odluku da odemo u Lavov, odnosno da izmjestimo veleposlanstvo. Znači, nismo otišli iz Ukrajine. Zbog toga što smo dobili podatke o ozbiljnim prijetnjama da su mete veleposlanstva i veleposlanici. Nakon toga dogovorili smo da ja odem. Za sada sam bila jedina tu u Kijevu. Naravno, naši lokalni djelatnici, oni rade od kuće, nazovimo to tako. I prva faza je išla da sam već u vrijeme policijskog sata trebala otići na zborno mjesto. Zato su me prepratili policijsko vozilo i kad smo završili naš put, izašao je pukovnik van, spontano me zagrlio. Bilo je suza u njegovim očima i rekao je: molim vas, cijelom svijetu širite istinu o Ukrajini. Da, koje su vaše informacije o događanjima sada u glavnom gradu, pa i od lokalnog osoblja našeg veleposlanstva? Da, ja sam sa njima u vezi. I evo, rekli su mi da su oštećene civilne zgrade, dakle nikakvih nema dijelova grada gdje se puca, nema nikakvih vojnih objekata, dakle očito da su civili ti koji su meta, a jučer popodne već, još sam bila u Kijevu, je raketiran, da tako kažem, njihov toranj, to ste i vi spomenuli. Da, to je nažalost poginulo i 5 osoba. Vi se sada pridružujete u Lavovu ostalim diplomatskim predstavnicima u Ukrajini, oni koji su došli do toga grada, neki su se izmjestili i u Poljsku. Sada više nema, dakle, diplomata u Kijevu. Ipak ima još pokoji, tako da mislim da ćemo i te kolege dočekati raširenih ruku, jer evo, ja sam bila među zadnjima koja je odlazila, a jutros ih se još 4 javilo da kreću na put. Očito da je Kijev sada nesiguran grad.
Dobro, to je što se tiče glavnog grada, ali o ovom dijelu puta kojim ste išli, informacijama koje imate, što je s ostatkom Ukrajine u dijelovima gdje nema ratnih djelovanja? Odvija li se tamo život do neke mjere normalno? Da, život se odvija normalno i ono što možemo primijetiti da izvan Kijeva su trgovine puno bolje opremljene, da ima zaliha. U Kijevu se već pokazuje nestašica. S druge strane, kada se putuje ovim krajevima, zapravo dio puta kojeg smo mi danas prošli bio je jučer napadan. Dakle, nema više niti jednog dijela Ukrajine za kojeg bismo mogli reći ovdje rata nema. Da, a taj rat očito postaje sve brutalniji. Kako na to sve reagiraju Ukrajinci? Mi vidimo izjave predsjednika, vidimo izjave gradonačelnika Kijeva. Oni kažu ne odlazimo, nećete uspjeti. Da, oni su se pokazali vrlo hrabrima. Možemo reći da je predsjednik Zelenski u tom pogledu i iznenadio, ali nacija je potpuno jedinstvena. Oni su ponosni na svoje branitelje i ono što mislim da je lijepo da im se dogodilo, oni su se oslonili na svoje snage i iz sebe izvlače maksimum. A to mislim da treba poželjeti svakoj naciji. Nažalost, ovo su tragične okolnosti u kojima se to događa, ali vjerujem da više nikada Ukrajina neće biti ista, to nam je svima jasno, ali ona ni mentalno više neće biti ista. Kažete, pokazali su se hrabrima, takvima su unisono u Hrvatskoj svi ocijenili i vaše ponašanje u ovoj krizi kroz ove sve dane u kojima ste ostali u Kijevu i bili ondje u skloništu, brinuli za hrvatske državljane. Sada kada se premištate u ovaj drugi grad, vjerujete da ćete se vratiti u Kijev jednog dana? Da, pače, naravno da ta nada uvijek postoji i mi svi malo možda i naivno mislim, a dobro, to bude sad tjedan, dva, pa idem ja natrag. Naravno da to neće biti tako. Ali ta želja koju mi u sebi nosimo, to je zapravo jedan jako pozitivan impuls i za naše djelovanje u Lavovu gdje ćemo biti. Mi ćemo se tamo i dalje baviti hrvatskim državljanima koji još nisu otišli, a žele, ali ćemo se usmjeriti na one Ukrajince koje žele kao izbjeglice doći u Hrvatsku. Pratit ćemo to sigurno i u našem programu. Gospođo Đamić, hvala vam lijepa što ste se još jedanput javili u Dnevnik N1. Želim vam svu sreću na ovom putu do Lavova, pa da se hvala i ponovno čujemo. Sretno vam bilo. Hvala. Doviđenja. A u Dnevniku N1 pridružio mi se stručnjak za sigurnost, za vojsku, mogu reći profesor na Fakultetu političkih znanosti Robert Barić. Dobro večer, dobrodošli profesore Barić. Nešto prije razgovora s hrvatskom veleposlanicom koji ste i vi slušali, smo vidjeli ovu kartu gdje se odvijaju najžešće borbe danas u ovog sedmog dana invazije. U kojoj smo fazi sad agresije na Ukrajinu? Dakle, u fazi da usprkos tome što na jugu su postigli značajne uspjehe, ruska strana dolazi u situaciju da je pitanje što će se dalje dogoditi. Jer očito je da je ono kratkotrajna invazija gdje je trebao Kijev brzo pasti, politički vrh biti uhvaćen i onda bi sve palo. To je propalo zbog sad već jasno strahovito loše pripremljene i izvedene operacije. Pođimo na Kijev. Tu je zanimljivo, ova kolona se vuče već sada, ulazi u treći dan. Postoje informacije, mislim da to tvrdi britansko ministarstvo obrane, da ona doslovno stoji, a ona bi trebala donijeti glavninu snaga koja bi trebala, dakle, sjeverno istočno od Kijeva se koncentrirati i paralelno sa ovim snagama sjeverozapadno one bi išli napraviti neku vrstu poluokruženja i onda pokušati zauzeti Kijev. Sada već isto tako vidite intenziviranje bombardiranja Kijeva. Sad je bez ikakve sve je više jasno tu kakvi vojni ciljevi, da je ruska strana odlučila krenuti na potpunu eskalaciju kada više ograničenim ciljevima ne može ništa. Smatrate li opravdanom odluku da se evakuiraju preostali diplomati? Evo, kao i naša veleposlanica kaže da su tako odlučili zbog prijetnji koje su upućene zemljama koje su očito na drugoj strani. Čujte, u svakom slučaju činjenica je da odluka je, mislim, opravdana.
ali ovo bombardiranje će se nastaviti. A sad pitanje je kada će je uslijediti ruski udar, jer Rusi očito još nisu dovukli strane. Oni svoje snage, oni imaju velike i logističke i organizacijske probleme, to je sad sve više se vidi. A radi li se tu samo o tome ili je, kao što imaju informacije iz Pentagona, tu i voljni moment zapravo ruskih vojnika koji de facto takvi kakvi jesu demotivirani pa i na neki način sabotiraju cijelu priču? I drugo, zbog nedostatka sredstava, hoću reći, to što ta kolona kilometarska stoji, to nije stvar naredbe, ili? Gledajte, to ukazuje na lošu logistiku, loše planiranje kretanja i sve. Vidjet ćemo koliko je značajan ovaj činilac gdje se ruski vojnici odbijaju, doslovno, kako se kaže, usporavaju sve moguće, što je dokaz da propaganda ruska nije uspjela. I to sve otežava situaciju, posebno zato što su ovi gradovi isto, svi veći gradovi, da, Černjivi Gore odsječen, ali nije zauzet. To je ključna komunikacijska prometnica. Harkiv, ovaj jutarnji napad, to je ipak nije onaj glavni udar. To se očito vjerojatno pokušalo zauzeti neke točke. Što se točno događa, teško je reći, ali ovo što se događa na sjeveru je zapravo pokazuje, postavlja pitanje o realnosti tog vojnog planiranja što se ruskog djelovanja. I sada se iskreno rečeno otvara mogućnost, bez obzira na napredovanje na jugu, što je zapravo za ukrajinsku stranu najozbiljniji problem, da do kraja mjeseca, kada će se vjerojatno operacije morati zbog topljenja snijega obustaviti, Ukrajinci zapravo dalje i drže i ovaj zapadni, središnji dio, pa čak i ovaj sjeverni dio Harkiv-Kijev. I onda za rusku stranu se postavlja pitanje što dalje. Da, što vam govori ova informacija koja je stigla iz jednog manjega grada, da zapravo su gradske vlasti uspjele se s Rusima dogovoriti da neće ući u grad, da tamo ostaje vlast ukrajinska i da neće biti međusobno provokacija. To potvrđuje ovo vijesti da će biti dosta veliki problemi sa ruskim vojnicima koji očito se ne žele boriti. Vidite da Ukrajinci staju pred tenkove, zaustavljaju ih, to je isto vidjelo na jugu, bez neke reakcije. Da je to ono sve pripremljeno, uvježbano, znalo bi se što bi se uradilo, ali očito je da baš i ruski vojnici nisu motivirani. Isto tako Mariupol, ako je točno ovo žestoko bombardiranje koje je sada bez ikakvog bez pokušaja da se ograniči, jer Rusi očito žele Mariupol što je moguće prije zauzeti. To pokazuje, mislim, to će samo ojačati ukrajinsku volju za otporom. Mada, kažem, Ukrajinci dolje na jugu nisu u dobroj situaciji. To je ono pitanje snaga prema Donbasu. Sad vidimo ovog dana i neke veće aktivnosti, ali to još uvijek, čini mi se, ono zadržavanje ukrajinskih snaga. Ali ruska operacija upada u sve veće probleme usprkos tome. Vidjet ćemo kako će se to odraziti i u Rusiji. U ovom trenutku je teško, iskreno rečeno, teško je prognozirati kakvi će biti rezultat ovih protesta. Jer Putinu na kraju preostaje, on je dakle autoritarni vladar, to je samo jedan korak od diktature. Da, vidjeli smo i večeras u Sankt Petersburgu su prosvjedi, međutim iz iste te Rusije dolazi ova izjava Sergeja Lavrova kako bi treći svjetski rat mogao biti nuklearni. To je nastavak na onu Putinovu aktivaciju ovih snaga za odvraćanje. Ovako. Prvo, to sam već danas rekao, to se radi o podizanju borbene spremnosti ruske vojske. Amerikanci imaju ovo sustav DEFCON od 5 najniži do 1, to je rat nuklearni konvencionalni. Ruska strana ima 4 stupnja, dakle prvo je nešto, rekli bi se, kontinuitet, znači normalno mirnodopsko. Drugo je povećano stanje pripravnosti, to je normalno mirnodopsko. Treće je već pripreme za rat, četvrto je rat. Bez obzira na sve, ovo povećana pripravnost zapravo još uvijek samo ova povećana mirnodopska pripravnost, a i iz Londona i Washingtona jasno rečeno da nisu zamijećene nikakve povećanje pripravnosti strateških nuklearnih snaga. I to mi se čini u ovom trenutku, to je ono blef koji se upućuje, dakle,
zapadu, posebno zemljama koje graniče sa Ukrajinom, a sve više i Švedskoj i Finskoj. Pazite što radite, mi imamo nuklearno oružje, ali pitanje je da li, koliko će taj pokušaj stvaranja straha biti uspješan, jer svi vide da, gledajte, možete toliko pričati, ali da li ćete to išta uraditi? To može trajati dan, dva, tri, četiri, pet, a onda dobro. Nadamo se da ipak neće to Mad Vlad napraviti. Hvala vam lijepo, profesore Barić. Hvala vam. Evropska unija uspostavila je humanitarni koridor za izbjeglice iz Ukrajine kojem je izašlo više od 900.000 ljudi. Gotovo pola milijuna stiglo je na poljski teritorij, dolaze u sve susjedne zemlje. Na rumunjsko-ukrajinskoj granici je i dalje naš Branislav Šovljanski. Branislave, kakva je sada situacija? Posljednji podaci koje imamo i posljednje cifre koje smo dobili, od sada će se jednom dnevno praviti taj presek zvanično, jeste da je 120.000 ukrajinskih izbjeglica prešlo na teritoriju Rumunije. Od toga ih je već 70.000 napustilo Rumuniju, dakle Rumunija im je služila samo kao tranzitna zemlja i oni su nastavili dalje putovanje ka zemljama zapadne Europe. 50.000 izbjeglica i trenutno boravi prema zvaničnim podacima na teritoriji Rumunije. Od toga 20.000 dece. Dakle, to su one stvari o kojima pričamo od početka ove humanitarne krize. Puno dece, najmlađeg uzrasta, beba, pa sve tamo do 10-11 godina, to je tih 20.000 koje se nalaze na teritoriji Rumunije i negde oko 1.000 njih je zatražilo azil ovde u Rumuniji. Dakle, to su oni koji planiraju ovde da ostanu. Sa nekim od njih smo razgovarali, koji kažu da više nemaju čemu da se vrate, da je kod kuće sve razoreno i zatražili su azil u Rumuniji. Evropska unija ubrzano radi na tome da se izdaju dozvole koje bi ujedno bile i boravišne i radne dozvole za ukrajinske izbjeglice. Bližimo se, dakle, toj cifri od 1.000.000 izbjeglica, kao što si rekao, a najcrnje prognoze su da bi ta cifra mogla da ide i do 5.000.000 ukoliko se rat bude nastavio i u narednim nedeljama. Ovde svedočimo potresnim scenama razdvajanja porodica već četvrti dan, ali svedočimo i spajanju porodica. Dakle, zabeležili smo danas jednu priču devojke koja, i devojke koja je prešla ovde i živi već 4 godine, bavi se sportom ovde u Rumuniji. Ona se sastala sa svojom majkom i sestrom koji su pobegli iz Kijeva. To je bila jedna od najpotresnijih scena. Zabeležili smo i priču momka iz Harkova koji sa svojom porodicom živi u Londonu. Kada je krenuo rat, došao je ovde na granicu Rumunije da sačeka svoju sestru sa njenom decom. Evo kako je to izgledalo i šta su oni rekli. Well, I am finally happy and relieved to see them. Now it's time to go home. I have accommodation here. They need to relax a bit and then they'll figure out what to do next. And what did they tell you? Everything went well? They are okay? Well, they are okay, but they are very... Where are they? They are okay, but they are very tired, of course, after such a journey. During the travel I saw a lot of people, they are really scared and they are really upset, but on the other hand the spirits are high because they believe in our army and they believe that we are going to win this war. I had to leave my husband behind because he is not allowed to go through the border, and I had to leave my parents behind because we have older relatives who they have to look after, and this is a very sad situation, and a lot of families had to be separated because of this situation. Do you hope to go back home? Yes, of course. As soon as it is over, as soon as it is safe enough for my children, we would like to go back home. Dakle, ova priča danas je imala srećan epilog, međutim hiljade i hiljade su onih koji dalje čekaju svoj srećni trenutak i takvim scenama i slikama svedočimo ovde. Uglavnom, preko ovog graničnog prelaza na kom se mi nalazimo, prelaze majke sa decom, stari i bolesni. Ovde je organizovana humanitarna pomoć, više stotina volontera pomaže izbeglicama. Dobili smo danas informaciju od konvoja, humanitarnog konvoja Ujedinjenih nacija koji svakodnevno prenosi humanitarnu pomoć na Ukrajinu.
ukrajinsku stranu, da trenutno tamo sada u ovim pograničnim selima između Rumunije i Ukrajine ima dovoljno namirnica, drugačije situacije u velikim gradovima koji su pod opsadom, ali za sada ovde na granici sa Rumunijom situacija je mirna. Problem jedini koji imaju i izbeglice i domaćini ovde u Rumuniji su niske temperature. Temperatura noću ide ispod nule na prelazu Siret, koji se nalazi na 4 sata vožnje odavde, pada i sneg, i to je kažem najveći problem. Za sada svega ostalog ima dovoljno i Rumunija je dobro, možemo sada da kažemo, se pripremila i dočekala ovaj talas izbeglice. U narednih 48 sati, kako smo dobili informacije, očekuje se još veći priliv izbeglica ovde, pošto su ostali granični prelazi granice sa pre svega Poljskom, gde imamo već pola miliona ukrajinskih izbeglica, ali i mađarskom i slovačkom, dosta zagušeni. Očekuje se da će većina u naredna dva dana krenuti ovde ka Rumuniji, onih koji planiraju da napuste Ukrajinu. Hvala ti, Branislave, na ovim informacijama. Branislav Šavljanski javio se s rumunsko-ukrajinske granice. A idemo sada i na poljsko-ukrajinsku granicu, gdje je Tina Jelindizdar. Tina, dolaze li i dalje izbjeglice u Poljsku? Čujemo, najviše ih je baš u toj zemlji. Pa da, evo, gotovo nevjerovatno zvuči ta brojka koja je danas izvanično saopštena od poljske vlasti. Preko 504.000 izbjeglica ušlo je u Poljsku proteklih dana. Danas do 15 sati 52.000 i najviše ih je ušlo preko ovog graničnog prelaza, dakle punkta Medika, gdje se mi sada nalazimo, udaljenih nekih 80 km od ukrajinskog Lavova. Kako je kazao kolega, zaista potresne scene smo vidjeli u protekli sat vremena. Prošlo je ovdje nekih stotinjak autobusa koji su puni žena i djece. Mnogi od njih su došli pješke, dakle doslovno ono što smo danas snimili, bile su kolica sa malim bebama, dakle beba koja je nekih 7 dana rođena, majke sa djecom, stari iznemogli. Znamo da je vojna obaveza u Ukrajini, da muškarcima nije dozvoljen dolazak, no dakle s druge strane ono što u razgovoru sa njima, ono što smo vidjeli, oni su zaista gotovo svi šokirani, potreseni, ne mogu još uvijek da vjeruju ono što se dešava, i većina će ih ipak ostati u Poljskoj, kako su nam kazali, a to su danas i u poljskoj vladi potvrdili. 98% anketiranih je odlučilo da ostane u Poljskoj, kako kažu da su bliže svojim domovima, svojoj zemlji, ukoliko dođe do neke vrste primirja, da se mogu vratiti. Inače, u Poljskoj je velika ukrajinska zajednica, ona broji nekih milion osoba, može i to jedan od razloga. S druge strane, još jedna informacija se danas pojavila ovdje u medijima, to da poljski graničari jednako ne postupaju sa osobama, dakle, koji su državljani Ukrajine, s druge strane, koji su već bili izbjeglice u Ukrajini, Afganistanci, s druge strane, dakle, Sirici, koji također prelaze ovu granicu. UNHCR je također o tome govorio, no u međuvremenu ove informacije su demantirane od poljske granične službe. Oni kažu kako se ovi navodi provjeravaju, no provjeravaju se i dokumenti osoba koje prelaze, iako zapravo većina dolaze bez bilo kakvih dokumenata, jednostavno prešle su granici u posljednji čas. Kažem, potresne scene, zaista ovdje potresne slike, i ono što evo sada već svi mogu pretpostaviti, ukoliko se ovako nastavi, dakle ovo će biti vjerovatno najmasovniji egzodus stanovništva od Drugog svjetskog rata. Studio. Hvala ti, Tina. Tina Jelindizdar javila se uživo s poljsko-ukrajinske granice. A sad još o Rusiji. Pregovori između Ukrajine i Rusije trebali su se nastaviti danas, tako je javio CNN, pozivajući se na pomoćnika ukrajinskog predsjednika. Očekuje se da će u drugom krugu razgovora biti prisutni isti predstavnici kao i u prvom krugu. Istodobno, ruski ministar vanjskih poslova poručuje, treći svjetski rat mogao bi biti nuklearni. Ruski pregovarači hvale se, spremni su pregovarati u svakom trenutku, no ne pada im na kraj pameti pritom zaustaviti napredovanje ruskih tenkova, a primjer je pak glavni uvjet koji postavlja Ukrajina.
prvoj polovini dnja. U drugoj polovici dana prema večeri naša delegacija doći će i čekati ukrajinske pregovarače. Večeras naša delegacija bit će spremna za nastavak pregovora. No govor oružja nestaje ni za tren. Nakon što je Putinov blitzkrieg propao, svi znakovi upućuju da on mijenja taktiku, jer su ukrajinski civili sve izloženi brutalnim neselektivnim napadima. U britanskom parlamentu Putina već nazivaju ratnim zločincem i zazivaju Hag. What we have seen already from Vladimir Putin's regime. Prema onome što smo već vidjeli od Putinovog režima, korištenju municije na nevine civile, u mojim očima to se već u potpunosti kvalificira kao ratni zločin i znam da tužitelj Međunarodnog suda to već istražuje i vjerujem da će cijeli parlament to podržati. Ovacije ukrajinskom veleposlaniku u svojstvu gledatelja na... Za američke predsjednike pak nije neobično da se malo pogube na globusu. Joe Biden u govoru o stanju nacije. Putin može okružiti Kijev tenkovima, ali nikad neće zadobiti srca i duše iranskog naroda. On nikad, nikad neće ugasiti njihovu ljubav prema slobodi i nikad, nikad neće oslabiti odlučnost slobodnog svijeta. Putin je već zaprepastio svijet uvođenjem nuklearnog arsenala u narativ. Ministar vanjskih poslova Lavrov podiže ulog, kaže, treći svjetski rat mogao bi biti nuklearni. Njemački kancelar u Yad Vashemu ipak povlače crtu. Naša linija je jasna. Nećemo vojno intervenirati. To se odnosi na NATO i sve druge. U ovoj situaciji bi to bilo pogrešno. Pod kontrolom ruskih cijevi jedna je od najvećih nuklearnih elektrana u Europi, kod Zaporožja. U UN-u i Međunarodnoj agenciji za nuklearnu energiju odavna su na iglama. Važno je istaknuti da u vrijeme sukoba postoji rizik od napada te mogućnost slučajnog pogotka. Među sedam banaka isključenih iz Swifta jedna je od suvlasnica Hrvatske Fortenove, druga najveća ruska banka VTB. No među njima nije najveća Sberbank, niti treća najveća Gazprom bank, vjerojatno zato što se preko njih odvijaju plaćanja ruske nafte i plina. Poljski premijer pak traži najoštrije moguće sankcije. Dio paketa sankcija trebale bi biti blokade različitih ugljikovodika iz Rusije. Još jednom pozivam Europsku komisiju na odluku o embargu na ruski ugljen. Dakako, Europska unija je najspremnija odlučiti o najmanje bolnom embargu za ugljen. Na zapadu se u ovom trenutku gotovo nadmeću sankcijama Rusima i ruskom gospodarstvu. Od zabrane Eurosonga pa sve do potpune trgovinske blokade. Iz Apple-a loša vijest za Ruse. Nema više iPhone-a za vas. Android, ja njih ne želim Android. Tako sam navikao na moj Apple laptop, mobitel, slušalice. Ako to izgubim, bit ću jako razočaran. Naravno, to me ljuti, ali spremna sam odustati od Apple-a. Najvažnije je ostvariti mir, a pitanje Apple ili Samsung je drugorazredno. No lako za luksuzne proizvode. Rusko gospodarstvo izuzetno je ovisno o uvozu, a odluke poput Boeingove da zaustave dostavu rezervnih dijelova doslovno pljušte. Rusko gospodarstvo nije autarkično i samodostatno kao nekad. Čak i proizvodnja nafte krajnje ovisna o uvoznim komponentama. Ivan Hrstić, N1. Ovome treba dodati da je Generalna skupština UN-a usvojila deklaraciju o ruskoj agresiji za koju je glasalo 141 predstavništvo država u UN-u. Oni su bili dakle za, samo 5 je bilo protiv, a 35 država bilo je suzdržano. Među tima su i Kina i Indija. Srbija je zanimljivo glasala za, dakle odabrao je Aleksandar Vučić stranu ovisno o onom pitanju da ne može sjediti na dva stolca. Protiv su naravno bili Rusija, Bjelorusija, Sjeverna Koreja, Eritreja i Sirija. Idemo sada i uživo do Moskve gdje je Aleksandra Kutfroa. Aleksandra, počinju li građani osjećati ovu izolaciju i sankcije o čemu smo malo prije gledali prilog? Što kažu o tome? Dakle, s obzirom da je skoro cijela Europa zatvorila nebo za ruske aviokompanije, a Rusija kao odgovor na to zatvorila svoje nebo za njihovo, mnogim građanima je potpuno jasno da vjerovatno ne mogu više da otputuju skoro pa nigde. Između ostalog, postoji deo građana Rusije koji su zbog odmora ostali u nekim državama Europe i sad oni nemaju način da se vrate, tako da svakako ovi građani i svi građani koje oni poznaju osjećaju tu vrstu izolacije.
situacije. Istovremeno se po džep osjećaju sankcije zato što je inflacija prema zvaničnim podacima dostigla skoro 9%. Rublja nastavlja da pada, dakle danas je prema opet zvaničnoj objavi Centralne banke Rusije izgubila na vrednosti nekih 11% prema dolaru i evru. Benzin, mazut, dizel, gorivo na ruskoj berzi takođe njihova cena pada, raste cena svih drugih proizvoda i ruski građani i oni koji u ovom trenutku ne osjećaju posledice tih sankcija očekuju da će ih vrlo brzo osetiti, između ostalog ne samo kao kroz rast cena već i kroz deficitarnu robu. Tako ekspert kog su pitale ruske RIA Novosti kaže da sad građani pojačano kupuju hranu koja ima duži rok trajanja, dakle konzerviranu hranu, zatim uvoznu robu i uvozne lekove, očekujući da ih uskoro neće biti. Ali hajde da poslušamo šta su rekli građani Moskve danas. Vlijaju li kak voteti sankcije Zapada na vašu žizni ili njet? Ну, пока нет. Пока нет. Они вас тревожат? Ну, у меня... Вот я работаю здесь в компании, она английская. И то есть неизвестно, что с ней будет пока. Вот это тревожит. А так, в целом, ну, пока не сказывается, но я думаю, будет рано или поздно. И, скорее всего, это только, ну, всех повлияет в плане ценового. То есть цены будут повышаться на все. Пока не очень, но... Мы держимся, я думаю, все еще впереди. Я думаю, это все, конечно, ненадолго. Временно, да, я думаю, что все будет хорошо. А запасы сделали? Как же. Хорошо. Ну, пока что я еще не ощущал. Но мне кажется, в скором времени это окажет большое влияние на наше общество. Ну, что вы ожидаете? Ну, самое банальное – это повышение цен в магазинах, да. Вот. Думаю, что будет дефицит некоторых товаров. Например, автомобили. Я слышал, многие крупные компании и производители автомобилей уже прекратили поставки в Россию. Может быть, какой-то очень высокотехнологичной техники не будет. Вот, наверное, как-то так. Вас это все тревожит? Да, конечно. Ruska vlada je poslednjih dana donela čitav niz mera u pokušaju da zaštiti rusku ekonomiju od sankcija. Predsednik Putin je potpisao već nekoliko ukaza, smisao kojih je uglavnom da se zadrži što više deviza u zemlji i da se zapravo kontroliše u kom pravcu će ići ekonomija. Takođe su najnovija mera su podržavanje IT sektora, jer se očekuje da će sankcije udariti i na ovaj sektor, između ostalog oslobađanje od poreza na imovinu u tom sektoru, kao i oslobađanje zaposlenih, interesantno, od poziva za služenje u armiji. Hvala na ovim informacijama. Aleksandra Godfreva javila se uživo iz Moskve. U Hrvatskom saboru, kao jučer u Evropskom parlamentu, ovacije i podrška Ukrajini od strane svih bez obzira na stranačke boje. Premijer Andrej Plenković održao je govor u kojem je izvijestio što Hrvatska čini da bi pomogla Ukrajini i na tome su mu zapljeskali kao i ukrajinskom narodu i Ukrajinu, dakle svi saborski zastupnici. I predsjednik Milanović izrazio nedvosmislenu podršku Ukrajini. Više se puta danas pljesak prolamao sabornicom. Prvo predstavnicima ukrajinske zajednice u Hrvatskoj, zatim premijerovoj podršci ukrajinskom narodu. Kao i predsjedniku Zelenskom i premijeru Šmihalu. Rat u Ukrajini ujedinio je hrvatsku vlast i oporbu u osudi ruske invazije. I zato vam čestitam svim zastupnicima u Hrvatskom saboru na jedinstvu koje ste pokazali prigodom usvajanja deklaracije Ukrajini kojom ste najoštrije osudili agresiju.
Posrijedi je rat Davida i Golijata. Premijer je istaknuo kako ruska agresija na Ukrajinu mijenja svjetski poredak. Koja je započela u zoru 24. veljače. Dana koji će tektonski promijeniti sve što znamo o međunarodnim odnosima i međunarodnom poretku do tog trenutka. Rata ovakve siline i ovakvih razmjera u Europi nije bilo punih 77 godina. I dok je u Saboru premijerov govor upućen Ukrajini doživio ovacije, pitanja novinara u Banskim dvorima nešto ranije nisu mu sjedala. Tako ni ono o vojsci u stanju pripravnosti. Odgovorio stanje budnosti. Čitali ste priopćenje. Nije ništa zbunjujuće, sve je jasno kao dan, čitajte što je Bakuće. Predsjednik Milanović, iako je odmah demantirao da je izdao takvu naredbu, u odgovoru premijeru nije bio suviše grub. Biste li trebali biti u većem kontaktu s premijerom s obzirom na sve što se bio? Recimo da mu kažem da Hrvatska vojska nije u pripravnosti. To nije tako trebao reći jer su se onda ljudi malo uzbunili. Naime, pripravnost vojske je ozbiljna stvar. Nije sad bitno tko to naređuje. Naređuje predsjednik. Vlada predlaže, ali vojska nije u pripravnosti i neće ni biti u ovakvim okolnostima. Milanović ostaje pri tome da se Hrvatska vojska neće miješati u sukob Rusije s Ukrajinom, ali i da je bio spreman potpisati da se Ukrajini dodijeli hitan status kandidatkinje za Europsku uniju, ali pod uvjetom. U redu, situacija je izvanredna, razumijem to i bio sam to spreman potpisati ukoliko i samo ukoliko se u taj status podigne Bosna i Hercegovina i Republika Kosova. Dio oporbe smatra da je i Hrvatska uvučena u rat s Rusijom, a SDP je na istoj liniji s Milanovićem. Želimo istaknuti da podržavamo stav za ubrzanom procedurom priključenja Ukrajine Europskoj uniji, ali da se zatraži status kandidata za Bosnu i Hercegovinu i Kosovo. U Domovinskom pokretu pak upozoravaju da Hrvatska i dalje nema ravnatelja robnih rezervi, ali traže i da se umiri panika. Jedino normalno na što pozivam i premijera i hrvatsku vladu da se obrate hrvatskom narodu, ovim ljudima što u panici kupuje jod po ljekarnama u Hrvatskoj i da im vrate toliko potrebnu vjeru, sigurnost u sebe, u hrvatsku državu, u hrvatski narod, u sve hrvatske građane. I kako je u Saboru započelo pljeskom, tako je i završilo. Budimo danas uz Ukrajinu i Ukrajince. Slava Ukrajini! Iva Puljić, Ego, N1 Zagreb. A završena je višednevna drama hrvatskih štediša Sberbanka. Od danas se ona zove Nova Hrvatska banka. Biće dio grupacije Hrvatske poštanske banke koja je za ovu transakciju dala 71 milijun kuna. Izbor je bio, podsjetimo, između sanacije ili likvidacije. Ovime su spašeni ulozi građana koji su proteklih dana satima čekali u redu od straha za svoje ušteđevine. Opet gužve ispred poslovnica Sberbanka Hrvatska. No službeno više ne postoje. Od danas se zovu Nova Hrvatska banka. Bježite li iz ove banke ili im vjerujete i dalje? A mislite da ulažem možda, ha? No, možda da, ne. Zašto? Ne, trebaju mi novci, dižem. Jeste li bili zabrinuti svo ovo vrijeme? Pa jesmo malo. Vjerovali smo da nešto će se dogoditi pozitivno i dogodilo se. Vrlo brzo? Da. Sam da je spašena. I hoćete li ostati u toj banci? Hoću. Vjerujete li našoj vladi koja je uložila veliki napor, kažu, da sve to izvede ovu jednu kompliciranu operaciju? Pa, vjerujem, do nekle. Vlada, sanacijski odbor, Evropska komisija, čitav tim nije spavao danima, kaže premijer. Kupovinom HPB-a stari Sberbank je spašen. Na ovaj način mi smo još jednom pokazali, dakle ne samo da smo reagirali politički i principijalno dobro, nego smo reagirali i financijski i ekonomski dobro, zaštitili propast, odnosno likvidaciju ove banke u Hrvatskoj. Je li ovo zapravo nacionalizacija Sberbanke u Hrvatskoj na neki način? Ne, ovo je sanacija. Podsjetimo, Sberbank je imao oko 8 milijardi kuna depozita građana i poslovnih subjekata. Osigurano je bilo manje od pola. Likvidacija bi bila, dakako, bolna. Ono što je najvažnije reći da smo i svojim pristupom i dosadašnjim aktivnostima i argumentima uspjeli uvjeriti sve europske institucije s kojima naravno komuniciramo da je ovo najbolje rješenje za Republiku Hrvatsku, da je ovo zdrava banka
koja ima adekvatnost kapitala i zdravu bilancu na razinama koje su više nego zadovoljavajuće i da se jednostavno da šansa da se nastavi normalno funkcionirati. Do sada izvučeno oko 1,5 milijardi kuna iz banke. Ukupna imovina bila joj je oko 11 milijardi kuna. Koliko je HPB zapravo platio Sberbanku? HPB platio 71 milijon kuna. Spajanjem sa Hrvatskom poštanskom bankom imamo jednu vrlo dobru, jako kapitaliziranu, likvidnu, efikasnu banku i svi mogu biti mirni. Depoziti su sada sigurni. I HPB je sretan, vraća se na veliku scenu. Klijenti Sberbanka su dobro reagirali, kažu. Zaposlenicima Sberbanke je bitna informacija da nastavljaju normalno raditi. Nastavljaju raditi za Hrvatsku banku pod brendom Nova Hrvatska banka. Trenutno bankom upravlja privremena uprava, započinje proces integracije, a u konačnici banka će biti potpuno integrirana u poslovanje HPB-a. Odličan potez, komentira i oporba, složno u pohvalama vladinog tima, bez ironije. Ono što je sigurno povoljno je danas ta izjava guvernera da je otkupila HPB za 71 milijon kuna, što kad se preračuna da je to negdje oko 10-11% temeljnog kapitala, ja? Što vidite da... Praktički zabavljaju. Za diskontnu cijenu. Ja? Sama reakcija sanacije, spriječavanja, dakle daljnjeg juriša i daljnje reakcije zapravo građana, to je dobro da je zaustavljeno i to je poslana dobra poruka čisto za naše komitente i naše građane. Dakle, dobili smo novu Hrvatsku banku. Traće taman dok ne uđemo u eurozonu, a onda se potpuno utapa u HPB. Ranko Stojanac, N1 Zagreb. Oči međunarodne zajednice, ali i Hrvatske, uprte su prema zemljama Zapadnog Balkana, posebice prema BiH, naravno sve zbog straha da bi se ovaj ukrajinsko-ruski sukob mogao ondje preliti. Bivši visoki predstavnici međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini tvrde da tamo još žive planovi o uspostavi Velike Srbije. Zato mole da se posebno pazi na tu zemlju. Dragan Čović iz Zagreba poručuje. Partneri iz međunarodne zajednice pa i bivši predstavnici imaju ogromnu odgovornost za sve što se danas dešava u Bosni i Hercegovini, za stanje u Bosni i Hercegovini. Njihove odluke upravo 2001. 2. 3. godine danas ispravljamo ko izborni zakon. I zamolit ću sve kolege, i one iz Sarajeva, iz Banja Luke i sve druge koji su na neki način utjecajni na odnose dole, prije svega međunarodne zajednice, da biramo riječi u ovim trenucima. Mi se trebamo prije svega izboriti za europske vrijednosti u Bosni i Hercegovini, a osigurati da Bosna i Hercegovina da funkcionira kao cjelovita država. Mi ćemo voditi svoju politiku u ime hrvatskog naroda, da nikad više nema ni jedne žrtve zbog politike koju predvodimo. Ja mislim da mirnim putem možemo očuvati vrijednosti Bosne i Hercegovine i otvoriti vrata Europske unije. Po pitanju ulaska Bosne i Hercegovine u Europsku uniju, Milorad Dodik se ne slaže. Dakle, ne znam koji će đavo Bosne i Hercegovine u Europsku uniju. Šta kad uđe tam? Sačkajte malo neko vam. Dakle, šta će Bosna i Hercegovina u Europsku uniju? Šta mislite, da će se unutrašnji odnos promijeniti? Mislite da će se riješiti ime što se pokrije euro? Ja volio da to se desi. Europska unija da je mislila ozbiljno o nama, ona nas integrisala prije 10-15 godina. Dodaje kako je važno zbog mira u Bosni i Hercegovini imati neutralan stav prema rusko-ukrajinskom sukobu. Ja imam svoj lični individualni stav, ali mislim da je korisno bilo za Bosnu i Hercegovinu da ima u tom pogledu neutralan stav. Šta više, mnogi bi to razumjeli u svijetu. Ovako je neodgovornim politikama muslimana ovdje u Sarajevu, Bosna i Hercegovina dovedena u situaciju da se dodatno unutra podijeli. Gubitak svakoga života za mene je tragičan. Gubitak života djeca kao da srušim čitav svijet. I bilo gdje se to dešavalo, iz čije god strane i kako god bilo, to je nešto što je za mene u ljudskom smislu apsolutno neprihvatljivo. Hrvatski predsjednik vlade Plenković kao i predsjednik Republike Milanović pozivaju na smirivanje strasti. Milanović kaže kako će ovih dana nazvati Milorada Dodika, te da se i srbijanski predsjednik Vučić kao i Milorad Dodik moraju jasno odrediti gdje pripadaju. Želim poručiti i Miloradu Dodiku da bi bilo dobro da se vrate u institucije zajedničke države, to je Bosna i Hercegovina. Mislim da ću ga nazvati ovih dana, da to razuman put. Isto tako da podrži Hrvate u njihovoj legitimnoj i poštenoj borbi za temeljna prava. Beograd da odluči, a ovo je sad trenutak, gdje pripadaju.
Je li to Europska unija ili je to Rusija iz sentimentalnih razloga koje mogu i razumjeti, ali nije praktično. Mjesto srpskog naroda je na zapad. Ovo nije vrijeme ni da se iživljavamo na Srbiji, nego da im kažemo dečki i cure. Sad je vrijeme da se odlučite. Sad gori. Iako navodi kako je protiv svake agresije, Dodik je danas ukrajinske branitelje nazvao naoružanom bandom. Čović tu izjavu nije htio osuditi. Kako komentirate izjavu gospodina Dodika da su ukrajinski vojnici banda? Ne bih ja komentirao. Ja prvo ne koristim izrečaje u svom javnom istupu, ni u privatnom životu koji bi bilo koga povrijedili, a komentirati svoje kolege i njihov način komunikacije, to mene priliči. Znači ne želite niti osuditi tu izjavu? A zašto bi ja osuđivao bilo što? Onda bi ja trebao čitav dan samo analizirati ko je što kazao i time se baviti. Ivana Tomić, N1 Zagreb. Dva člana vlade pod povećalom su USKOK-a i trećeg bi mogla snaći ista sudbina. Situacija u svijetu na nekoliko dana iz prvog plana pomaknula domaće probleme, ali ponovno se oktalizirani. Horvat je izašao iz zatvora. Novog ministra još nema. Aladrović bi se, ako to vlada odobri, isto tako mogao naći pod istragom. Nakon 10 noći u zatvoru, najpoznatiji Međimurac prošlo je proveo u svojoj obiteljskoj kući. Kratko da nam samo kažete. Sve što je imao za reći očito je rekao nakon izlaska iz Remetinca. Drhtavim glasom optužio je bivšu suradnicu Anu Mandat za izdaju. Ja sam siguran da će afera Horvat prerasti opet u jednu aferu koja će dobiti ili poprimiti žensko ime. I ponovio da svjesno nije činio ništa nezakonito. Hvala vam lijepa. Najavio je i da će zajedno s odvjetnikom tražiti uvid u spis kako bi uopće vidio za što ga točno USKOK tereti. U međuvremenu u njegovom rodnom kraju radi se punom parom, ali stanovnici Međimurske Donje Dubrave još nisu primijetili povratak susjeda Darka. Nemam pojma, ne znam. Niste jučer vidjeli, niti čuli auto, ništa niste vidjeli? Ne. Znam da je pušten, to sam vidjela na televizoru, a ne znam. Jel se vratio ili nije, to vam ne bi znala reći. Njega, nisam ga vidjela doma, ne? Prije nego što su ga i vidjeli, otišao je svojim putem. Možda već kreće priprema obrane s odvjetnikom. U međuvremenu njegova bivša pozicija u vladi i dalje ostaje nepopunjena. Vidjet ćemo, vode se konzultacije. Pratite malo situaciju, čime se sve bavim. Dok se još uvijek traži ministar koji će na svojim leđima nositi teret obnove, stigli su i novi problemi za premijera. DORH od vlade traži skidanje imuniteta ministra Aladrovića kako bi se protiv njega mogla pokrenuti istraga. Kad proučimo, odgovorit ćemo. Zato što je riječ o prvoj takvoj situaciji koliko ja znam u povijesti vlade, zato će se temeljito proučiti. Iako to nije naglas izgovorio za premijera, očito tajming DORH-a, baš kao ni u slučaju Horvat, nije slučajan. Odgovorio sam, nema ništa rutinskog u ovome. A da li on... Pražljivo slušajte što vam govori. Podrška neočekivano stiže od predsjednika Milanovića. On dovodi u pitanje načina koji je priveden Horvat, koji bi po njemu trebao biti zaštićen imunitetom. Ministre, možeš pokupiti iz kreveta, a saborskog zastupnika ne možeš. Ima li vam to logike? Smatra da ministar mora imati imunitet ili on mora biti skinut za sve. Za njega je nedopustivo da se ministar iz vlade uhiti, a da se o tome premijera ne obavijesti. Sad govorim ono, pro Plenković, pro HDZ, ne? Po meni onda to treba jasno propisati, dakle da DORH može raditi šta hoće. Dakle, DORH može srušiti vladu. E vidite, imam problem s tim. Čak i ovakvu vladu DORH ne smije moći srušiti. Dakle, vodite kazneni postupak, ali ministar mora imati stupanj zaštite. Pa neka onda vlada stane u njegovu zaštitu, pa neka onda padne zbog toga. Ali kad vidim da DORH daje nalog policiji da uhapsi ministra u vladi, a da se premijera o tome ništa ne pita, završit ću svojim riječima. Plenković je sljedeći. I to sam mu rekao prije tjedan dana. Samo nije bilo vremena da o tome govorimo. DORH, kaže Milanović, ne smije imati neograničene ovlasti. A iako je glavna tema i dalje Ukrajina, oporba u sabornici nije propustila kritizirati premijera oko aktualne domaće situacije. Govorite na pitanje. Ti ljudi su ucjenjivi. Završavaju u zatvoru, protiv njih se otvaraju istrage, za ovog vam sada traže da mu skidate imunitet. U ovakvoj situaciji takvi ljudi nam na vlasti ne trebaju. Moram
komentirati kolegice i kolege, Bračni par Raspudić, kolegice Vidoš Krišto. Ja vas molim, ostanite i dalje na Marsu. Kolega Zekanović, dobivate opomenu. Oporba ističe da vlada ne funkcionira, traže rekonstrukciju, ali i smatraju da ovo nije trenutak za izbore. Ako govorimo o situaciji koja se događa danas, onda danas nije trenutak za izbore. Međutim, mi ćemo vjerojatno kroz nekoliko dana biti, pa reći ću tu riječ, pametni i znati što se događa u Ukrajini. Ovo nije vrijeme za izvanredne izbore i to smo svi svjesni. Novog ministra graditeljstva još nema na vidiku, a neizvjesna je i sudbina ministra rada. Problemi se za premijera samo gomilaju. Jelena Bokun, N1 Zagreb. A zbog tih svih najava i prijetnji koje je Putin poslao zapravo da će staviti u snagu pripravnosti svoje snage za odvraćanje nuklearnih napada, mnogi su se ljudi uplašili, zovu, pišu svojim gradskim upravama ima li i koliko atomskih skloništa u njihovu gradu. Raspituju se u ljekarnama ima li joda, čemu on uopće služi u slučaju takvog napada. Probali smo ispitati u Splitu. Prijetnja nuklearnim oružjem nikad nije bila stvarnija još od vremena hladnog rata. Dok jedni kažu da ne treba stvarati paniku, drugi pak govore da zbog brojnih upita građana treba dati informacije na vrijeme. Nije u redu što se događa, ali sad ići u neku preveliku histeriju, mislim da nema smisla. Mislim da svakako treba biti spreman, a sad hoće li, ne daj Bože, biti nekog problema atomske vrste, nadam se da neće. Vrlo dobro zna kako je to biti u skloništu, pa shodno tome vjerojatno se zna ni ponašati. Zbog opasnosti od rata, mnoge su države krenule panično naručivati jod. U Splitu je naručeno 50.000 doza kojim bi se u roku 24 sata mogli opskrbiti svi građani. Mi ćemo do kraja ovog tjedna po nekakvim našim projekcijama imati dovoljno za 50.000 doza. Znači to je 50.000 jediničnih doza. Najčešće je dovoljno popiti zbilja jednu dozu koja štiti puna 24 sata. Točno je definirano i tko bi trebao dobiti prve doze. Najosjetljivija djeca su na radioaktivni jod i isto tako fetusi, dakle i trudnice bi u tom slučaju trebali uzeti kali jod, jod i tablete i recimo ljudi do 40 godina života. Trenutno se tablete joda mogu uzeti isključivo na recept, te se ne preporučuje njihovo samostalno uzimanje. Nitko ne bi trebao uzimati preparate joda na svoju ruku. Preparate joda mogu izazvati razne nuspojave. Mogu pojačati rad štitnjače, mogu zakočiti rad štitnjače u jednom trenutku. A osim tableta za jod, od radijacije bi nas trebala zaštititi atomska skloništa. Ono koje pripada je, moje zgradi je održavano. S obzirom da su skloništa onako krajnje zlo, pa se vjerojatno krajnje i održavaju. Split ima sustav atomskih skloništa ovoga. Koliko znam, poprilično dobar. Skloništa su danas ili preuređena i iznajmljena poput ovoga, a ostala su u derutnom stanju i prepuštena dobroj volji građana. Iz Banovine nam o stanju splitskih skloništa odgovaraju. Grad Split ima 115 skloništa osnovne zaštite i 10 dopunskih kojima upravlja služba za gospodarenje gradskom imovinom. U dijelu skloništa nalaze se zakupci izabrani javnim natječajem. U svakom ugovoru o zakupu navedena je odredba kojom se zakupnik obvezuje na zahtjev nadležnog tijela civilne zaštite bez odgode, a najkasnije u roku 24 sata napustiti prostor. Razina i mjera predostrožnosti našeg sigurnosnog sustava nije na visokom nivou i to se po primjeru održavanja atomskih skloništa može dokazati, ističe stručnjak za sigurnost. Njih bi trebalo ponovo dakle, zanoviti njihovu opremu, zalihe hrane, zalihe vode, njihove sustave prozračivanje, odnosno ventiliranje bi trebalo dovesti ponovno u funkciju. Nadamo se da to u Hrvatskoj neće nikad biti potrebno. Tome se nadamo i mi. Iako će nakon 3 turbulentne godine svima možda trebati psihijatar. Božidar Lončar, N1 Split. Vrijeme za vrijeme. Lijepi pozdrav poštovani gledatelji. Ožujak nastavlja u zimskom tonu, proljeće je na čekanju. Naime, temperature su niže od prosjeka za ovo doba godine, a ohlađivanje je osobito izraženo tijekom noćnih sati, tako da i tijekom nadolazeće noći i ujutro bit će dosta niske temperaturne vrijednosti, što je pak posljedica dakle stabilnih vremenskih prilika vedrine koju možemo zahvaliti anticiklonalnom polju koje je pozicionirano nad Jadranom. U takvim okolnostima i tijekom
tokom noći nadolazeće istoče, dakle, biti pretežno vedro, bit će dosta niske temperaturne vrijednosti. Vidimo i dalje dominantno sjeverno strujanje, a što se sutrašnjeg dana tiče, počet će uglavnom, kao što je bio slučaj i danas, pretežno sunčano, pa i pretežno vedro, ja bih rekla, duž obale Jadrana. Prema večeri očekujem porast i to uglavnom umjerenu na oblaku sa sjeverozapada. Što se vjetra tiče, u odnosu na danas, bit će slabiji, bit će, dakle, pretežno slab vjetar na kontinentu. U Slavoniji i Baranji će to biti vjetar umjerenog intenziteta i to sjeverozapadnjak. Na Jadranu, spomenula sam već danas da je bura oslabila, okrenula na sjeverozapadnjak, tako da će tijekom sutrašnjeg jutra puhati uglavnom slab do umjeren burin, a onda danju sjeverozapadnjak i zapadnjak. Sjeverno strujanje, dakle, nastavlja svoju dominaciju i onda će se naravno reflektirati na temperaturne vrijednosti koje će biti od -8 do -3, dakle, spomenula sam, dosta niske temperaturne vrijednosti tijekom nadolazeće noći kao posljedica radijacijskog ohlađivanja. Što se tiče temperatura duž obale Jadrana, to će biti uglavnom od 0 do 5. Sutra će temperature u većem dijelu zemlje vidimo biti dosta slične onima danas i ispod prosjeka za ovo doba godine od 8 do 13. Nekog konkretnijeg zatopljenja nema niti u nastavku ovoga tjedna. Vidimo temperature ispod prosjeka za ovo doba godine, hladno na kontinentu, osobito u jutarnjim satima, ipak manje hladno prema kraju tjedna jer će doći do naoblačenja, ali to znači i ponovno nešto višu vjerojatnost za oborinom od petka. Slično vrijedi i za obalu Jadrana i ovdje u danima vikenda ponovno nešto nestabilnije, no ovdje ipak povoljnije, sunčanije vremenske prilike, a slabljenjem vjetra bit će i ugodnije. Prema kraju tjedna ovdje ponovno jača bura, tako da ponovno treba računati na vjetrovite prilike, ali i moguće poteškoće u prometu. Stigli smo i do kraja dnevnika. Hvala vam što ste bili s nama. Naravno, sve informacije možete pronaći i na našem portalu n1.info.com, mobilnoj aplikaciji te društvenim mrežama. Želim vam ugodan nastavak večeri uz program N1.